planirali pa počeli će prije. Intencija je da Tijat bude brod muzej, ali plovni brod muzej koji će povezivati naše interpretacijske centre i posjetiteljske centre, znači od kanala Svetog Ante, to je iz Krušća Krke, iz tvrđave Svetog Nikole, Zlarina, to je iz centra Koralja, te Prvića kao posjetiteljskog centra ili interpretacijskog centra vezanog uz Fausta Vrančića. U međuvremenu se javio i načelnik Tribunja, s obzirom da oni imaju projekt zaštite magaraca na ovom području i na otoku Nacrskog Tribunja, gdje bi oni napravili također taj posjetiteljski centar. Ako stvore se uvjeti da brod može pristati, onda bi to bila jedna i kulturna i povijesno-industrijska i povijesno-pomorska tura, gdje bi osigurali održivost broda s druge strane i proliferirali ove naše centre koje smo izgradili iz europskih fondova. Gledano financijski, koliko je ova priča koštala županiju i koliko će ova priča što ste sad ispričali u budućnosti koštati? Ova priča je koštala 30 sad kupovina broda, to je bio preduvjet da ga možemo prijavljivati na europski projekt, u biti na ovaj projekte otočnog razvoja. 35.000 eura plus PDV, bilo je važno da ga sačuvamo da ne bi završio u rezalištu, a ovo je sve ostalo negdje procjena između 850.000 do 1.000.000 eura. Novac možemo nabaviti, treba će nam malo pomoći, evo ovim putem pozivam, otvorit ćemo jedan račun dok naši proračuni grada Šibenika, grada Vodica, grada Skradina, općine Tribune, općine Tisno, turističke zajednice Šibensko-kninske županije, županije same i ministarstva pomorstva, jer su svi obećali da će sudjelovati. Treba će nam jedna mala pomoć da se uključe svi oni koji vole pijat sa nekim manjim donacijama i da napravimo ove pripremne radnje, pripremne dokumentacije, jer brod sad treba izvući na suho, provjeriti svoje stanje, pripremiti dokumentaciju i onda ga prijaviti na ovaj projekt. Odlično, hvala vam lijepa, bit će privezan gdje je jednoga ja. Thank you.
jedan. Hvala Jadroliniji, hvala lijepo predsjedniku uprave koji je do sad imao sluha za sve naše akcije, a hvala našem županu koji nastavlja tu akciju. Kako se vi osjećate, da je ovo vama velika čast? Ja sam dobio na lotu sad. Ja osobno sam veliki dobitak na lotu, ovo je dobitak za nas, za naš grad. Da moj otac pokojni bio zapovjednik na njemu, ja sam 87. bio uprsan na njemu, ja sam bivši djelac u Jadroliniji, ne znam šta vam. Evo, povijest, evo, nakucaj! Hvala lijepa gospodine na vašoj pažnji, ali sretan sam što je Tijat došao u naš grad, u mjesto u kojem je plovio punih 50 godina. Dakle, Tijat je u ovom šibenskom akvatoriju od svojih 68 proveo 50 godina. Znači, vi ste danas najsretniji? Ja sam danas najsretniji.